i već 10-12 godina, ako ne i više, ovaj, najbolji na svijetu. Bilo je tu velikih igrača i igrača koji su smatrali da isto imaju, ovaj, što bi se reklo, svoje mjesto na, na... gore na vrhu i smatrali da se ne trebaju podređivati nikome. U ovoj momčadi sada ovdje, a mislim da je to jako slično bilo i prošle godine kad su osvojili to, Kopu. Kopu. Ovaj, baš je bilo vidljivo da jako malo igrača, zapravo niko ne razmišlja o tome da li se treba žrtovat za Mesija ako treba trčati tri puta naprijed-nazad, jer kad on ima loptu nešto će se dogoditi. Samo jedan kralj, da. I tako su funkcionirali. A onda je bio još i on sam e, vrlo svjestan da. da ako on ne bude na nivou da barem poprati sve to žrtovanje od svojih kolega i svojih igrača da neće to dobro završiti, pa je ovaj, i on od početka ovog svjetskog prvenstva i kako bio zagrizao i, i, i što se kaže za suko rukave, na terenu ga je bilo svugdje. Naravno, i dalje manje od ovih ostalih, ali zato njegov doprinos u onome kad ima loptu je nemjerljiv, dakle jednak je svim, svih, od svih ovih drugih devet igrača koji su trčali. Za njega. Da ne možemo zaboraviti ni Martineza na golu koji je, A, koji je na kraju razpotavljeno da je on ipak prsima glomani, branio penale. E, da, da, da. Lozo, ti si staknuo i obrambeni veliki doprinos Mesije na ovom prvenstvu. On je nije baš bio samo fokusiran A, na... Fenomenalno zatvarao centralno ne, ne. dodavanje prema zadnji veznih igračima, igrao isturenu špicu u fazi napada i onda je ovoga, ja sam plan bio u trenutku oduzimanja lopte, brzi potvrdni pad za njega u centralu i onda on dalje raspodjeljivao za Di Mariju i za kunju u prijašnjim utakmicama iz alvareza i tu su oni dominirali tu su bili dobri mm. e, večeras nije samo dan velikog finala najluđeg te, finala nema. ikad evo još ćemo danima biti pod dojmom te utakmice i praktično is, i gledati da ironiša najboljim igračem da svjetsko povjerenstvo no zaslužuje no, gledam, gledam tu usporno dok pričamo gledam i malo jasno jasno dodjelje, Ma... nesvatljiva, nesvatljiva ovoga gesta vratara za koji je proglašen najbolji vratarom gdje se okrenio prema francuskoj publici pokazivao ne, ne znam šta je znači pokazivao hvatao za Gelitalije pokazivao to ne znam kojeg razloga je to to toga, govori to je... najviše o njemu e, Gorane, ajmo se mi vratiti na, na, na lijepe teme koje treba obraditi ovo što je, što je Lozo rekao svakako vidimo da nisu svi baš narazeni ovog događaja i njegove veličine i svećanosti e, danas je veliki dan dan dočeka e, brončanih znači tvoja generacija brončanih je konačno dobila nasljednike i izlivene u bronci e, scene su divne ulice su pune ljudi iako je ružno vrijeme hladno je i vrlo je škakljivo za biti vani evo ljudi su da hrupili u desecima tisuća stotina na kraju dočekati, dočekati brončarne nogometaše jel se možeš ti sjetiti ja se sjećam ovako kao bio sam na vašem dočeku kako je to izgledalo iz tvoje perspektive kad ste došli u zagreb sjećam se uh, vožnje busom i da je severina pjevala na, na trgu francuske republike danas trgu franje tuđmana jel tako pa vjerojatno jedna od izvođača ne znam ko je još sve bio ali definitivno da ovaj od samog slijetanja zapravo smo imali doček već na, na aerodromu je bila hrpa ljudi koja je tamo nas čekala pri ulasku u autobus pa onda cijelim putem nekakva pratnja pored ove oficijalne pratnje imali smo pratnju raznih automobila koji su svirali trubili i ne znam mahali zastavama svim i svačim i tako cijelim putem Ovaj, naravno, ta trasa koja, s kojom se išlo, sad se više ne mogu ni sjetiti točno kojom, ali je svugdje bilo praktički na svakog par metara je barem neko stajao i naravno da nam je to bilo ovaj, nevjerovatan doživljaj i sreću koju smo ovaj, imali već jeli, od noći prije i, i pobjede nad nizozemcima se samo produživala i da i sve mi molim da reci, da te ali moram, moram. I, ima, ispričao si mi prije, prije prošle preprošle emisije, sjajnu anegdotu, e, kako ste, kad ste izašli prije te utopnice, utopnice, za broncu i što je rekao, što je rekao tvoj prijatelj i suigrač Mario Stanić za, za, e... ni njihovog izbornika Hidinka, kad ste ih gledali onako arogantne, napuhane na, na postrojavanju na parku Prinčeva. E smo to rekli u emisiji, nisi, nisi to ili, rekao neko, nisi, nisi rekao u zato bi <laughs> dobro da, da to je bila nevjerojatna situacija zapravo prije utakmice smo imali ono da da smo dosta potreseni bili tim, tim porazom protiv Francuske na, najviše na način kako smo izgubili dakle u nekoliko ovaj minuta se preokrenulo imali smo jedan određeni broj minuta ono osjećaj to je to, bit ćemo u finalu i onda se sve okrenulo, okrenulo se na taj način da nam je zabio jedan igrač koji inače uopće ne zabija i ajde sad sve to prolazi. Naravno to je bio veliki šok za nas i sljedeći par dana do te utakmice za treće mjesto svako je na svoj način pokušavao pronaći najbolju opciju kako da se oporavi i fizički čak bilo manje bitno koliko ovaj emocionalno i psihički. I nakon u tim našim razgovorima pokušavali smo i šalom ovaj, doprinijeti tomu oporavku I uh, upravo je tako jedna ta situacija bila kad smo izašli na teren pred samu utakmicu dok, je, dok smo gledali igrače Nizozemske, oni onako djelovali su netaknuti što bi se reklo. Iako je to vjerojatno ono nekakva. Lažna poza, ali definitivno su ta, nama tako izgledali, a mi smo bili na ono, ko da nam se niti da više igrati, ili bolje rečeno ko nas tjera na ovo. I onda u jednom trenutku Mario Stanić došao i rekao, ako mi ovakvi pobjedimo ove nizozemce, otići će ono van galu, poderat ćemo njegovu bilježnicu, što stalno neš piše u nju, jer to nema onda veze s nogometom, kao i sa stručnošću. i... Poderali ste, i, stvarima, ste i njih i njegovu bilježnicu. Evo, pa nije, i to treba biti pošten, pa sagled možda onako objektivno objektivnu oni su igrali, su igrali su odlično, odlično. I mi smo zabili dva gola i ja ne znam da li se iko sjeća još neke, neke naše šanse. Ladić je sjajno branio, toga se sjećamo. Ja zato kažem. Da li se još neko sjeća neke naše šanse. Mm. Dakle, nismo imali, a oni su imali još jedno, tri, četiri, barem. Dakle, ovaj odigrali smo sa srcem i pošteno i nagradilo nas je. Na kraju kraja morali smo biti treći jer <laughs> nama definitivno ne bi malo smisla doći kao četvrti, njima je to sve. I samo da se vratimo, sad molim te vratite se i ti u taj no. autobus 98. prolazite kroz Zagreb, no. vidite te i dolazite na trg Francuske republike, bilo je stvarno prekrasno mnoštvo, bio je krasan dan, sunčan, baš je bilo nekako opće narodno veselje. Ja samo mislim da smo mi prije bili gore kod predsjednika. A prije ste bili da, kod predsjednika, ja smo bili prije na primanju kod predsjednika. I kako je to izgledalo kod predsjednika Tuđmana pokojnog? A to je isto bilo. Daj opiš malo to, molim te. To, to je, ti i Pero pa Krpan dobra, i ekipa. Dosta smo, ovaj, dosta smo bili, kako bi se reklo, već ovaj lagano opijeni. Ovaj, <laughs> ne mislim samo o pobjedom. S, svačim, jel? <laughs> O, tako da je bilo i određenih o, situacija dok je ulazio predsjednik, sjećam se da je moj prijatelj. Ja neću ga imenovati sam zato što ovaj, bi to moglo izazvati negativne konotacije. Uglavnom, ovaj, dok je najavljivao ovaj, predsjednikov protokol, ne? protokol da on dolazi jedno, dva, tri puta i tamo kad je predsjednik Tuđman ušao, taj moj kolega, prijatelj, je stao kraj mene nakon laganom njihanju rekao, a šta ti sad misliš da si neka faca? Naravno, uh, nije se to daleko čulo, ali ja sam čuo i mogu vam reći da sam se više ja smrzo nego bilo ko drugi, jer sam mislio da će predsjednik povijesti da sam ja to rekao. <laughs> Uglavnom, to je bila jedna scena ovaj, a znamo da... da Predsjednik Tuđman ako ništa barem je bio faca u tom sigurno, <laughs> u tom trenutku. O, tako da bilo je tu svega da, ali poslije dolaskom na, na trg sve se opustilo do kraja jer ovaj, u nama su krenule te emocije. Prvo ono vidjeti toliko ljudi da je došlo zbog tebe, zbog tebe, zbog nas i sve. To je bio jedan fantastičan osjećaj i vjerojatno nikad je zaboravljen. Nisi ga pitao tko je bio ili bila Ivana Knol u njihovo vrijeme? Jeste imali vi ne neku ovaj? Ne, ja to. Nije to, nije bilo prosite, nemojte se ljut, nije bilo pametni telefona, samo oni glupi telefoni. Pa <laughs> e to, to se današnje vrijeme sve drugačije e To danas sam ti htio pitati, to je to, to je začu. bio tek početak ere interneta, mobilne telefonije, a danas nam znamo svi sve iste sekunde se snima sa tisuću sa desetcima tisuća kamera, odmah se stavlja na sve žive društvene mreže. E, kako je tada, kako ste vi tada saznavali da kažem, da kažem to tako, o euforiji koja se gradi u Hrvatskoj? Pa evo ovako, uh, vrlo telefona, smo da nešto manje preko tih razgovora sa svojim bližnjima i prijateljima a uglavnom recimo mi smo imali tamo službu našu je pratnju igrača koji su nam svaki dan zapravo vadili članke fotokopirali i to bi nam bilo u nekoj prostoriji gdje smo već bili ili možda dostavljeno u sobe ne mogu se sad točno sjetiti ali znam da smo imali te fotokopije članaka, pa bi čitali pogotovo ono kad se krenulo, ne možda one prve tri utakmice u grupi, ali kad knockout. se krenulo dalje u knockout fazu, ono koliko ljudi e, zapravo uživaju u tome i, i, i tako smo ovaj, dobivali informacije. Naravno imali smo i hrvatsku televiziju koju smo ovaj, pratili tamo satelitski u to doba, je li? Mm. I, I to su situacije koje, to, je, to su stvari kako smo mi imali i bili zapravo zajedno i sa našim navijačima i, i shvatili koliko podršku imamo i u kom smjeru sve to ide. Ali kažu mi i reprezentativci iz tog vremena sam, s kojima sam pričao, kao s tobom sada i oni iz, iz Rusije 2018. -te, da te opet ništa ne može pripremiti na to kada sletiš u Zagreb, kada vidiš te ljude na ulicama, na takav doček na takav radost i euforiju. Pa naravno, naravno, to je bilo, ne, mislim, imao sam dočekivanja navijača klubskih i, i, i lijepih i onih ružnih i naravno da to nije ni blizu nečemu kao što je ovako dolazak sa svjetskog prvenstva sa medaljom, to je bio ono potpuni šok, ali... Šoko je uh, vrlo brzo i zapravo u momentu prerasta u ogromno zadovoljstvo, ogromnu sreću i ponos. I sad se pjevalo i Mare i Kate, ako se je li to bilo? Pa da, mi smo imali ovaj u autobusu svom uh, neku kazetu, to jest CD, slagaću sad već šta je bilo u to vrijeme, da li je CD bio ili nije, ne mogu i ne znam zapravo, ali imali smo koje se konstantno vrtlo, te neke pjesme, između ostaloga neke navijačke pjesme i tu je bila naravno Mare Kate, jer je Igor Štimac naravno bio tu i pjevač, ali osim igrač <laughs> reprezentacije. I između ostaloga i ta pjesma ovaj, Severinina. Djevojka sa sela, tako je. Tako je. to je bila neslužbena I himna. I zato je to, to, polako, pa ja nikad to nisam doživio kao neslužbenu himnu, ali kasnije se naravno, s obzirom da je ona bila u to vrijeme nek poznata pjevačica pa se to sve nekako spojilo ovaj. ali mi imali, više smo mi imali zapravo one navijačke pjesme koje su nas nabrijavale ova jedna jednu ću posebno pamtiti i danas sam je slučajno čuo na radiju e, zove se idemo do kraja jer to Bravo. je nekako imala e, bila je prava pjesma za, za taj e, mundijal uh -huh. za nas i za sve i tako se i dogodilo idemo do kraja i do kraja smo i ostali zapravo sedam utakmica odigrali kao psu danas naši. Da, e, krasno se sjeti tih, lozo je se ti sjeća, koliko ti imao godina? Deset godina. <laughs> o, pa, ti se sjećaš, kako ne? Sjećam se Zidana. Gorana gora se sjećam o utakmice Njemačka. Njemačka, jesi zapravo od Njemačka? I <laughs> nema se I šta drugo. ono tvoje slavlje kad I si klik... su ga zazivali, ona, kad, naš, kad slabo igra, a, daj Vlaovića uvedi da nešto to se sjeća. To, da, tamo, <laughs> a, da nešto tamo... Ali e, sviđam se tvoje proslave kad si klimao glavom, da, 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 da. Kako, kako u tom trenutku ne poludiš, ne skačeš, ne trčaš, neko ako klimaš glavom? Pa bi u nekoj drugoj situaciji, možda bi, ali recimo u toj utakmici protiv Njemačke sam to opisivao, onaj, ako sam dosadan ili ako se ponadam, ispričam se svim ni, gledateljima. To, to zaboraviti. Ovaj, s obzirom na tu utakmicu, kako smo igrali, kako se situacija razvijala, gdje prvo poluvreme zapravo do tog naš do njihovog isključenja mi smo bili sad, da. prilično podređeni ovaj, na terenu pokušavali ali ono nismo imali mogućnosti previše. I nakon toga dolazi taj prvi gol Jarnija, pred sami kraj poluvremena e, gdje odlazimo na, na, na polovrijeme i tamo razmišljamo ja, a vjerujem i većina mojih kolega, ok, sad imamo 1-0, oni igrača manje, to je vjerojatno to riješeno. Međutim, po izlasku, po početku novog drugog poluvremena to sve e, daleko od ove situacije, ove istine, to jest ove želje koju smo mi imali, da pa će oni napadaju kao da imaju 11 igrača, istišću, imaju šanse, ovo ono, sve do te neke situacije, gdje, ja mislim da je to neki jedan od prvih izlazaka uopće naših ovaj, u tom drugom polu i ja zavijem gol i to moje klimanje je <laughs> zapravo valjda je sad gotovo. <laughs> ja, to, evo, do, valjda da. je sad gotovo. To je značilo, da. Međutim, hvala Bogu, zabili smo još jedan pa ne. onda bilo je definitivno gotovo. Lozo, koji tebi bio ovaj, najdraži igrač iz te brončane generacije? Pa, so, zvone Boban. On ti je ostao kao... Da, on mi je, on mi je ostao... On, Šuker, ajde, šuker, ali zvone, zone kapetan, lider, još je dolje, mi smo iz mog kraja, da, da. Da, iz kraja, pa onda još je ovoga, time draži, i ovoga, i rovje nego, nego isto pojava, žuta frizura, dribling, lažnje, roli, da, Rolice, tako da. njih dvojica, da, zvone i rob. Hmm. Ništa, hvala vam puno, evo, došli smo do kraja ovog našeg projekta, našeg druženja, E, jako mi je drago što ste bili naši gosti, puno ste nam pomogli, puno ste nam olakšali, puno ste nam toga otkrili, rekli i pokazali evo od kazete sa djevojkom sa sela do toga da ti je prosinečki bio <laughs> najdraži igrač zbog frizure. E, hvala vama dragi gledatelji, nadam se da vam je bilo zabavno i da vam je vrijeme brzo prolazilo uz nas i nadam se da se vidimo na nekom novom projektu i sa nekim novom medaljom kako god ona bila sjaja. Hvala vam lijepa i doviđenja. Hvala, sve, hvala na... pozdrav. Zaigraj uz Admiralovih 100 free beta dobrodošlice. Samo je jedan najbolji. Admiral Bet. I never thought I'd meet a dream And she'd kiss me goodnight Here I am you are. Neke stvari možemo zamijeniti Ali ljubav ne I